Zovu me Antonio Brataš i po zanimanju sam kontrolor leta, oženjen, imam sina 7,5 mjeseci i u slobodno vrijeme sam predsjednik volonterskog centra. Od nedavno. Pa kad smo mi počeli s ovom idejom volonterskog centra, iskreno nismo očekivali nekakav sjajni odaziv odmah na početku. Mislili smo da će se ideja razvijati kroz godine, da ćemo možda za kroz godinu do dvije dana imati taj broj kojim mi težimo da bi mogli nešto raditi, malo veće akcije zajedničke. Ali iznenađujuće, ljudi su se već počeli javljati i evo, prošle niti 8 dana od osnivanja volonterskog centra i već smo dosegli za mene zavidan broj od 50-ak volontera, s tim da još imamo na Facebooku i preko 200 obožavatelja i na web stranici se ljudi neprestano javljaju, tako da je super, zadovoljni smo. Teško je specificirati te nekakve potrebe u zajednici, jer gdje god se okrenemo, potreba postoji. Mi ćemo za početak vjerojatno imati sad u 5. mjesecu jednu akciju sa beskućnicima. To je nešto što smo prepoznali kao prioritet. I zahvaljujući gradu Dubrovniku koji će nam biti partneri, mi ćemo tu akciju vjerojatno završiti u kraćem roku nego što je planirano. Što se drugih akcija tiče, u gradu postoji raznih problema. Od ljudi koji kopaju po smeću, a neki možda ni ne primjećuju. Ja sam recimo do nedavno nisam znao da se takve stvari događaju, i nego prođeš preko grada kad je recimo praznik i vidiš ljude po smeću kako kopaju. To je, znači da smo dotakli dno kao zajednica. I sad se s toga dna treba nekako početi micati prema vrhu. I u tu svrhu ćemo mi nastojati napraviti takozvanu recikloteku. To smo nazvali tako, kao jedno mjesto koje će, gdje će ljudi moći donirati stvari. Dakle, ljudi kojima ne trebaju namještaj, odjeća, obuća, hrana, bilo što, u tu recikloteku mogu donirati stvari. Mi to kasnije dajemo ljudima kojima je potrebno. Od tih nekakvih zajedničkih akcija pa do individualnih, gdje je ljudima pomoć potrebna, od djece sa posebnim potrebama, invalida, multipla skleroza, bilo što. Što god ljudi osjećaju da im je pomoć potrebna, da volonteri mogu pomoć, mi smo tu. Nismo imali iskreno nekih previše zainteresirani da sad traže pomoć. Osim onoga što smo prije osnivali volonterskog centra, mi puni entuzijazma radili u nastojanju da stvorimo volonterski centar. Tad su ljudi zvali. Čak je bilo i par pojedinaca koji su nas molili da im pošaljemo volontera, a da krajnost bude još veća, neki su čak i tražili volontera i da će ga platiti. Znači da je ljudima stvarno bila stiska, a nismo mi bili u mogućnosti pružiti, jer nas je bilo samo nekoliko koji smo, eto, puni entuzijazma, htjeli nešto napraviti, ali nedovoljno da bi mogli nešto više. Zato smo i osnovali volonterski centar i nadamo se da će ljudi sad konačno početi zvati da im pomoć treba. Volonterski centar smo osnovali službeno prije 8 dana, međutim ideja je već krenula prije 2 godine kad smo osnovali udrugu i htjeli smo napraviti postepeno. Dakle, htjeli smo prvo volontirati, osjetiti kakav je interes za volontiranje, kakve su potrebe. Kad smo vidjeli da ljudi baš nisu pretjerano reagirali, onda smo odlučili obrnuti proces i osnovali smo prvo volonterski centar i pokazalo se kao dobar potez, jer ljudi sad stvarno reagiraju na to osnivanje i zovu i žele pomoć sugrađanima. Međutim, kao što smo već rekli, čekamo samo da se javu sugrađani sa nekakvim individualnim potrebama, a umeđu vremena ćemo mi raditi zajedničke akcije koje su za pomoć potrebiti. Što se planova tiče, ima ih puno. Međutim, ono što je najvažnije sad, za 5. mjesec namjeravamo u suradnji sa gradom Dubrovnikom kao partnerom
napraviti jednu akciju za beskućnike u hotelu Vis. Tamo ćemo im nastojati srediti i okoliš i njihove stambene prostorije. Na tu akciju se automatski nadovezuje i ta recikloteka koju smo spominjali. Dakle, uoči projekta sa beskućnicima mi ćemo najaviti u medijima da nam trebaju donacije, namještaja, odjeće, obuće, hrane, bilo čega što ljudi mogu dati, kako bi se pomoglo beskućnicima i uredili se njihove stambene prostorije kako treba, da bi mogao im normalan život biti. S tim činom ćemo automatski najaviti recikloteku koja će krenuti tokom ljeta, nadamo se, ovisno o prostoru kojeg uspijemo dobiti, jer nam treba jedno veliko skladište gdje bi mogli sve te stvari držati i kasnije dijeliti gdje je potrebno. Tokom ljeta ćemo nastojati napraviti par seminara, odnosno radionica, u suradnji sa nekim muzičarima iz Zagreba, pa i domaćim i iz ostalih gradova, jer ćemo pokušati u 2011. pokrenuti alternativnu akademiju koju smo mi nazvali Galama. Dakle, radi se o tri sekcije akademije: glazbena akademija, likovna akademija i medijska akademija. Na glazbenoj akademiji će mladi, stariji, bilo koliko god se želi prijaviti, moći raditi na stvaranju nekakve glazbe koja se ne dira u muzičku akademiju već postojeću. Ista stvar je sa likovnom akademijom, dakle ne dira se umjetničku školu, a amateri koji imaju talenta moće ići na likovne kolonije koje ćemo organizirati tokom ljeta na nekim otocima ili nekim mjestima u Konavlima, recimo, ili tako nešto u Primorju. Medijska akademija naravno to sve pokriva i dokumentira, tako da za 5.12. kao još jedan događaj na kraju godine, kad je dan volontera, mi prezentiramo sve to. Dakle, izložba radova, likovna akademija, glazbena akademija to poprati glazbeno i medijska opet sve to dokumentira. Osim toga, tu je projekt Naranča u 10. i 11. mjesecu, gdje ćemo po džardinima u gradu koji svake godine budu prepuni naranča, narančina, to niko ne bere, nastoja to organizirati akciju, pobrati naranče, narančine i poslati po gradovima i po pučkim kuhinjama i tu i u drugim gradovima dijeliti ono, dakle, da hrana jednostavno ne propada. A drugih akcija ima puno. Međunarodni kamp za proljeće 2011. gdje ćemo s volonterima iz Belgije i Francuske napraviti jednu razmjenu. Ima toga u nedogled, ali bitno je da se mi uhvatimo prve akcije i da krenemo sa radom konkretnim, da ne budu to samo kule u zraku. Što se tiče uključivanja u rad volonterskog centra, ljudi mogu zvati na onaj broj koji već ide u medijima, 091 95 11 009, a osim toga mogu zvati na moj privatni mobitel 098 96 61 275. To je što se tiče telefona. Uvijek idu obavijesti na radio i imamo web stranicu www.volonterskicentar.com. Na Facebooku imamo profil kao grupa Volonterski centar Dubrovnik i to je nekakva vrsta uključivanja, recimo, tog službenog. Mada ljudi idu i preko prijatelja i uvijek su svi dobrodošli. Ono što mi uvijek volimo naglasiti je da je kako se ljudi mogu uključiti u Volonterski centar, a da čak ni ne djeluju, je da misle pozitivno i da budu sretni. To je najjednostavnije. I to je naša poruka uvijek. I za kraj i za početak svega.